Tematizacija privatnog smještaja danas jedan je od ključnih načina kako se domaćini mogu istaknuti na tržištu koje je sve konkurentnije. Gost više ne traži samo kuću za spavanje, već iskustvo, priču i osjećaj da boravi na mjestu koje ima identitet. Upravo zato sve više domaćina koji svoje objekte pretvaraju u specijalizirane prostore prilagođene određenim vrstama putnika. A jedna od najzanimljivijih i najperspektivnijih tema je svakako smještaj za bicikliste. Biciklizam, bilo cestovni ili brdski, postaje sve važniji oblik turizma. On spaja ljubav prema prirodi, aktivan odmor i istraživanje lokalne kulture. Hrvatska sa svojim raznolikim krajolicima i blagom klimom postaje sve traženija destinacija za bicikliste iz cijelog svijeta. Posebno se ističe Imotski kraj, spoj dalmatinskog kamena, vinograda, jezera i netaknute prirode. Upravo tu, u tišini i zelenilu Dalmatinske Zagore, a nedaleko od čuvene zelene katedrale u Imotskom, smjestila se Vila Sara. Riječ je o kući za odmor koja savršeno pokazuje kako se privatni smještaj može prilagoditi specifičnom tipu gosta. Objekt raspolaže sa 6 prostranih spavaćih soba i 5 kupaonica, što ga čini idealnim za grupe biciklista koji putuju zajedno. Biciklisti u ovoj kući imaju sve što im treba, jer interijer je suvremeno uređen, ali zadržava toplinu doma. Prostrana blagavaonica i dnevni boravak nude dovoljno prostora da se nakon ture svi okupe i podijele doživljaje. U kuhinji se lako pripremi obrok prije vožnje, a doručak za bicikliste nije samo obrok. On je početak dana, energija i doživljaj. Zato domaćini mogu ponuditi obrok koji je jednostavan, ali bogat lokalnim okusima. Doručak pripremljen na ovakav način domaćinu ne donosi samo zadovoljnog gosta, već i priliku za suradnju s lokalnim proizvođačima. U konačnici, upravo su takvi detalji ono što pretvara običan smještaj u tematski i prepoznatljiv. Za bicikliste je posebno važno da svoje bicikle mogu sigurno odložiti u zatvorenom prostoru, očistiti ih i pripremiti za iduću vožnju. Kutak za osnovne popravke kao i mogućnost pranja i sušenja opreme od iznimne je važnosti. Nakon cijelog dana na stazi, najviše se cijeni mir kojeg umorni biciklisti mogu pronaći na velikoj terasi. Za potpunu relaksaciju tu je džakuzi, mjesto gdje topla voda i pogled na krajolik brišu umor i napetost svakog mišića. Obzirom da biciklizam nije samo sport, već način života, ljubitelji uživanja u vožnji odlaze na putovanja u kojima bicikl nije prijevozno sredstvo, već sredstvo doživljaja. Biciklisti uvijek traže zanimljive rute, a takvih u Imotskom kraju ima u izobilju. Jedna od najljepših vodi uz rijeku Vrljiku, kroz dolinu punu zelenila. Na toj ruti posebno se ističu jezera Dva oka, smještena iznad izvora. Prizor koji svatko poželi zabilježiti. Vožnja prema Modrom i Crvenom jezeru donosi sasvim drugačiji doživljaj. Blage uspone, oštre zavoje i prizore koji oduzimaju dah. A kroz vinograde Imotskog polja put vodi do lokalnih vinarija gdje se može kušati vino i osjetiti duh ovog kraja.
Današnji primjer pokazuje da se svaka kuća može pretvoriti u tematski smještaj. Dovoljno je razumjeti svog gosta. Kad spojite udobnost, toplinu doma, prirodu i pažnju prema detaljima, nastaje iskustvo koje gosti ne zaboravljaju. Imotski kraj danas broji više od 600 registriranih vila i kuća za odmor, a u takvoj konkurenciji se može istaknuti samo onaj tko nudi nešto drugačije, koji ima priču. Tematizacija je upravo to, stvaranje identiteta koji vas razlikuje. Ukoliko još nemate službenu oznaku bike friendly, razmislite o tome. Ona gostima jasno poručuje da ste prilagođeni njihovim potrebama, a vama daje prepoznatljivost i konkurentsku prednost.